Poštovani gledaoci, želim vam dobar dan. Prvenstveno, sretan 1. maj, praznik rada. Očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme, sunčanije u jutarnjim satima, poslije podne i tokom noći lokalni pljuskovi i grmljavina, koji ponegdje mogu biti izraženi. Vjetar slab do umjeren u sjevernim područjima Bosne, istočni i sjeveroistočni, a u ostatku zemlje južni i jugoistočni. Istočna i centralna Bosna, kao što možemo vidjeti na našoj karti, bit će oblačna. Jutarnji sati uz koju zraku sunca, nakon toga razvoj oblaka, te za 1. maj uglavnom stabilne vremenske prilike. Nedostajaće nam sunca, ali zato ugodne maksimalne vrijednosti zraka, koje će iznositi najviše 25 stepeni. Novi mjesec u Semberiju i Posavinu donosi oblačno vrijeme. Prema kraju dana kišni intervali, te kao što sam već spomenula, u noći na četvrtak izraženi pljuskovi. Jače pogoršanje vremenskih prilika te novi period destabilizacije očekuje se od petka. Slična vremenska slika i na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Uglavnom oblačan dan, u jutarnjim satima ponegdje i uz maglu i nisku na oblaku. Živo u termometru kretaće se između najviše 21 i 23 stepena. Na jugu naše zemlje novi pad temperature zraka. Maksimum od 24 stepena biće zabilježen u Međugorju, dok se samo 18 očekuje u Livnu, Tomislavgradu i Gacku. Izmjena sunca i oblaka uglavnom će oblaci pobijediti, te se u večernjim satima očekuju i kišni intervali. Od srijede u Hrvatskoj promjenjivo uz povremeno jak vjetar južnih smjerova. Pljuskovi će početi tek kasnije poslije podne. Pretežno sunčano uz jači intenzitet vjetra u susjednoj Srbiji. Jaki udari mogući su prema kraju dana. Uglavnom stabilno i u gradovima iz okruženja. Padavine će, kao što možemo vidjeti, uslijediti već od četvrtka. Stigli smo do kraja vremenske prognoze. U nastavku ne propustite serijski program. Na rasporedu su Balkanska priča, Jedina ljubav, Tim i Sjenke i Amanet. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Yeah.